Klimatske promjene mogu utjecati da naša planeta u budućnosti izgleda drugačije. Izaziva i čovjek, a utiče na sva živa bića. Klimatske promjene su globalni problem sa kojima se već godinama suočavamo. Neki od posljedica jesu česti požari, poplave, kao i visoke temperature. Jer staklene bašte zagađuju našu atmosferu i povećava se temperatura u našoj atmosferi. To je zbog mnogih gasova koje one izbacuju, kao što su ugljen dioksid, ugljen monoksid i metan. Kod nas tokom ljeta je veoma vruće i onda dolazi do požara. I onda mnoga staništa gdje životinje žive nestanu. Posljedice klimatskih promjena dešavaju se širom svijeta. Polarne ledene ploče tope se, a razina mora raste. Čula sam da na Antarktiku ima sve manje polarnih medvjeda. To je baš zbog vrućina i klimatskih promjena. I ima sve manje nekih rijetkih vrsta životinja i biljaka. To je baš zbog požara, poplava i klimatskih promjena. Većina naučnika se slaže da je glavni uzrok klimatskih promjena čovjek. Očigledno da neki ljudi nisu svjesni toga i da smo uspjeli da dovedemo u opasnost mnoge životinjske i biljne vrste, a samim tim i naše postojanje. Zato samo od nas zavisi da li ćemo sačuvati ili uništiti jedino mjesto za život u čitavom svemiru. Prosječna temperatura se u svijetu za posljednjih 100 godina povećala za 1 stepen Celzijusa. Možda to nekome zvuči i beznačajno, ali za posljednjih 30 godina klimatske promjene dovele su do nestanka koralnih grebena, i to 50% njih. Ljudske aktivnosti povećale su emisiju ugljen dioksida, zato se povećava temperatura. Među mogućim posljedicama su topljenje polarnog leda i ekstremni vremenski uslovi. Uvijek sam volio trčati. Moj san bio je da zajedno sa leopardima i gepardima trčim po Sahari, ali mislim da taj san neće ostvariti zbog naglog rasta temperature i istrebljenja nevinih životinja. Čula sam da je ostalo sve manje polarnih medvjeda. Kod nas je ostalo svega 150 mrkih medvjeda na Belasici. Zato vas molim da čuvate naše životinje, kojih je zbog nas, na svu žalost, sve manje. Ljudi nisu jedini stanovnici planete. Na primjer, dolaskom novih biljnih i životinjskih vrsta na određene predjele donosi razne štetočine i opasnosti. Djeca širom svijeta protestuju zbog brige za svoju budućnost, dok političari svo vrijeme obećavaju pooštravanje mira, a nikako da to sprovedu. Da bi smanjili utjecaj klimatskih promjena, da bi zapravo sve vratili u normalu, trebamo da koristimo manje ugljen dioksid. Ugljen dioksid je jako štetan za naš ozonski omotač i zato u njemu stvara velike rupe. Ja bih voljela da pokrenemo svijest mladim i nekim starijima da možemo da sačuvamo biljni i životinjski svijet, također da ne zagađuju prirodu. Naše more sve je toplije što dovodi u opasnost životinjski svijet. Ja bih htjela da se digne svijesti mladima, ali i starijima, da očuvamo našu planetu. Ja bih poručila svjetskim liderima da sačekaju da i mi porastemo da bi se naši snovi ostvarili. Ćao!